Dakle, evo, jedan dio ulaganja smo već spomenuli kad smo bili kod škole, međutim, to nije sve što Sisačko-moslavačka županija ulaže u ovaj grad i u ovaj dio županije. Upravo tako. Prije svega, odlična suradnja sa gradonačelnikom, znači bez obzira na političke stranke, gdje postoji dobra suradnja, ona je poželjna svuda i ja je želim u svim gradovima i općinama i vidi se na zajedničkim projektima taj napredak. Mi smo do sada uložili oko 68 milijuna kuna u ovih 7 godina u grad Glinu, grad koji je bio potpuno zapušten infrastrukturno i na sve moguće načine. Mi danas imamo u Glini hitnu, što je bilo do nedavno nezamislivo, i ono što je jako važno i što će ovom gradu vratiti, ja bih rekla, nešto što je nekad imao i taj osjećaj sigurnosti, je obnova bivše glinske bolnice, sada pretvorena u socijalnu ustanovu sa više od 80 kreveta i jedan centar za Alzheimer, što govori da je jedini kao takav u Hrvatskoj i da smo imovinu koju smo imali stavili u funkciju, ali ono što je najvažnije, da će jedan dio mladih ljudi srednje generacije, radi se najviše o ženskoj radnoj snazi, ovdje naći svoje mjesto za buduće radno mjesto. Ono što je sigurno važno, da će se na to sloniti i neke vanjske usluge, što znači odmah će se stvoriti jedna atmosfera kad govorimo o obrtu, malom, srednjem poduzetništvu. Taj centar treba živjeti i mi imamo još neke planove za proširenje, ali o njima ćete čuti, bit će vremena. Krajem ove godine će početi rekonstrukcija upravo ove ulice, znači u koju nikada niko nije taknuo, vidimo i prije rata, koja vodi direktno na bolnicu sa potpuno novim kružnim tokom koje će financirati Hrvatske ceste, i mislim da na taj način još ovih 10 km od Gora do Gline koji je ostao za obnoviti sa razine Hrvatskih cesta će infrastrukturno u ovim velikim segmentima biti zadovoljeno. Ono što mi pripremamo je obnova i ja bih rekla ulaganje u sve županijske ceste na prostoru Banovine na način da smo dobili preko 4 milijuna kuna kubika kamena koji je podloga Hrvatskih željeznica koje su krenule u rekonstrukciju ne samo Sisak-Petrinja nego od Klare prema Sisku. Znači, sav materijal na raspolaganje, to kada se naspe na ceste i dobro pripremi kao jedan tampon, to znači da su one u pravilu spremne za asfaltiranje i to je najveći dio troška za takve ceste. Znači, ne zanemarivši niti jedan dio područja grada Gline, niti kad govorimo o ljudima koji su iz obnove dobili kuću, tamo imamo 6,5 km ceste koje je u planu za sljedeću godinu, gdje graniče sa Pokupskim, i kad govorimo o ovom dijelu grada gdje najviše žive povratnici, odnosno ljudi koji su se vratili poslije Oluje ili nisu nigdje ni otišli. Znači, zadovoljivši, ja bih rekla, sve potrebe ravnomjernim razvojem infrastrukture i naravno puno veće potpore u poljoprivredu. Vivera je ovdje nositelj i drvna industrija šerif razvoja i ja sam sigurna, i ono što se vidi, da u pravilu jedini grad u Hrvatskoj, to nije veliki uzorak, ali je jedini grad Glina koji ima pad nezaposlenosti.